sad. E, slobodno. Što evo, danas upravo snimamo posljednje kadrove filma Umri prije smrti. To je neki moj treći film, već je odigrani film. Nažalost, kompletan proces je trajao negdje malo više od godinu dana samog snimanja, zato što smo imali velike fizičke transformacije glumca koji je par puta skidao kile pa vraćao kile jer je tako kao ulogu zahtijevala. Ono što je interesantno jeste da su ova posljednja dva dana nam ostali kadrovi koji u stvari su kadrovi za scene specijalnih efekata, to ide dalje sad na neku CNG, kako zove CGI obradu. Evo danas imamo, čekali smo i Radeta Šerbeđu da dođe u Sarajevo, nekako i ovo vrijeme korone i sve nas je bilo poremetilo i to je dijelom utjecalo na prolongiranje svih termina. Tako da konkretno danas smo snimali scenu sna, to je jedan od tri sna koji se dešavaju unutar filma. Šta da još ne znam kako kažem.